Dragi gledatelji, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma Podcast. Moja današnja gošća u studiju je Jelena Werner, doktorica znanosti u polju ekonomije, s preko 22 godine predavačkog iskustva kao sveučilišne profesorice. No život je u jednom trenutku odveo u drugom smjeru, ta je od tada posvećena pomaganju drugima kroz školu holističkog sustava Human Design, gdje kao analitičar i učiteljica prenosi svoja znanja i iskustva drugima. Jelena je prva u našoj regiji izdala Human Design kartice za lakše učenje kao i planer tjednih tranzita kroz 2024. Pa krenimo. Jelena, dobro mi došla u Split, u Solinu salonu, u Atma podcast. Hvala. Drago, <laughs> jako mi se... sam sretna. Drago je meni tebe vidjeti jer mi se baš neko duže vrijeme dogovaramo i posebno je veseli ova tema jer nismo je nikad imali nako dobro obrađenu na Atmi, a nekako sve više slušam o toj temi i sve više ljudi me pita pa znaš li ti human design, šta, kako? I ja kažem evo sad ćemo napokon to razriješiti, sve misterije i velove i ćemo sve o human designu i... Niko bolje od tebe, ja mislim u cijeloj regiji da nam to rasvijetli. Hvala. Pa evo, da ja ne duljim previše, ja volim pričati, puno to svi znaju. U pripremi za podcast si mi rekla u stvari kako si ti 22 godine predavala na sveučilištu kao profil. Međutim, tvoj život u jednom momentu nešto se dogodilo da se skroz zarotirao, kažeš da 180 i da si počela živjeti skroz neki drugi život. Bile su tu razne promjene. I sad ti nama ispričaj ako smiješ. Što se stvari dogodilo u tvom životu i kako to je pronašao human design? Hvala na pitanju, hvala na pozivu. Jako sam sretna što sam tu kako nekako uh, uvijek u životu sve dolazi kroz, uh, kroz recimo to tako bolna razdoblja i nekako uh, uvijek nam uh, život donese nekakva nova učenja kroz trigere kroz nekakve duboke unutarnje transformacije tako je i meni uh, uh, taj rad na fakultetu uh, kao sveučilišnu profesoricu uh, naučio me i pokazao mi je da možda nešto drugo ipak mene čeka tako da uh, sam proživjela nekakve nelagodne nelagodne situacije, ali stvarno danas sa odmakom vremena vidim da su sve te situacije jednostavno služile da ja danas budem ovdje gdje jesam. Jer, jer, ta činjenica a, a, onako moga velikog davanja u nečemu što možda nije energetski, nije planetarno i nije na moje životnoj geometriji je, je uvijek nekako kreacija života nam onda pokaže put na neki drugačiji način, tako što nam, što nam osvjetli taj dio nas gdje ne živimo svoju istinu. Tako da sam ja osjetila gdje ne živim svoju istinu i 2018. godine je ušetao human design u moj život kako nema nema slučajnosti tako da tako jednostavno ni ja ne vjerujem u te slučajnosti i od 2018. se definitivno sve zatransformiralo od mog načina razmišljanja i sve ono nešto što sam duboko vjerovala da, da su odnosi da su poslovi da je ljubav da je partnerstvo sve to nešto više nije meni davalo smisla i a, tom odlukom tom hrabrošću nekako da zakoračim u neke druge dijelove možda nepoznate umu ali, ali jako poznate srcu su me upravo odvele u tom smjeru tako da a, a, je nekako te 2018. i taj moj put krenuo da sam onda krenula i čistit kroz human design i upoznavanje sebe i ono aha pa to sam ja pa ono moram prvo sebe naučiti voljeti i, i, i nekako putem je onda doveo, dovelo do toga da sam očistila i svoj brak koji nije funkcionirao da sam uh, očistila i brojne odnose koji nisu funkcionirali totalno se zarotirala u jednom smjeru gdje, gdje nekako moje srce tek danas cvjeta i tek danas onako istinsku puninu osjećam um, ta nek, taj nekako put e, naravno da, da nosi puno i odricanja, i hrabrosti, i padanja, i dizanja puno pokušaja i pogreški. Ali stvarno, evo sad s odmakom ono unazad osam godina da u 2024. smo stvarno mogu reći da. da da, da je vrijedilo i taj duboki moj osjećaj da ja više ne pripadam na tom fakultetu da ja jednostavno ne osjećam da, da moja da moja duša cvjeta i da ono sve što pričam da pričam o istunjenoj potencijal nekako. totalno da da totalno tako da, da nekako je i taj, taj zadnja stepenica on, onaj dio sigurnosti onaj dio nemoj to napuštat da, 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 to siguran je dobar, to je nešto je. da jako bitno i puno si radila puno si se trudila da bi se to ono napustila ali jednostavno ja sam baš osjetila i meni je tijelo počelo pokaziva da krenem nakon 45 minuta kašljati u dvorani što nikad A. prije nisam. Počela sam nekako uh, i osjećati da više u tom gradu u kojem živim više ne pripadam. Tako da nekako sad i Zagreb došao u opciju. Uh -huh. uh, I onako lagana transformacija i prema Zagrebu tako da jednostavno svakom porom svoga tijela sam osjećala da želim nešto, nešto drugo neki drugi iskorak i naravno da se tu onako potiho javi neki strah neka nesigurnost i onaj dio ostani tu gdje jesi, puno si ulagala u to ali jednostavno svi znakovi su pokazivali da je, da je gotovo da sam ono završila i sa tim osjekom u kojem sam odrastala jer je ono iščeznuje i iz svake pore moga tijela, počela sam u vlastitom gradu sam počela paliti navigaciju. Znači, odem u jedan dio grada, <laughs> ne. <laughs> ne, ne znam gdje sam, ne. da se podsjetim gdje sam. I to su sve nekakvi uh, signali koje sam ja počela pratiti. I više nema tog osjećaja... Uh, gdje me ovo vodi? Ja sebe to ne pitam, jednostavno pratim taj unutarnji gut feeling što je moj unutarnji autoritet po sustavu human dizajna da, da jednostavno nikad nam život neće dati cjelovitu mapu gdje trebamo ići, kad ćemo tamo stići, nego ti samo da mali nagovještaj što je meni je davalo kroz tijelo kroz tijelo sam osjećala onako i nelagode i velike onako trigere i često sam imala i upale grla imala sam problema sa, sa anemičnošću to je samo znak bio da negdje sebe susprežem da negdje ne živim svoju istinu i onda su sve te transformacije malo po malo malo po malo krenule u životu i nije to uvijek jednostavno ali, ali vrijedi ali vrijedi svakog onog unutarnjeg otkucaja koji jače zakuca u, u nekom smjeru koji, za koji ja osjećam da je istina moja to je moja životna filozofija i evo meni se kroz kroz brojne portale i na brojne moje ceste kojima sam novima zakoračila istinski pokazalo kao jedina istina sad to zvuči kad pričaš kao lako, ali koliko je godina tu bilo previranja, borbe, je, sumnji, pa jako, mogu misliti. Ono, jako, da. da. I to je nekako uh, ono što, što mene veseli je da je ovo nekako i uh, poruka moje djeci. Da, da je u redu očistiti nešto što više ne funkcionira, da. da je u redu za sebe birat nešto drugo. Jer vremena koja nam dolaze, vremena nam samo sve više jačaju taj dio, ajde odaberi sebe. Ajde, ajde nemoj se uklapati u kutije i nemoj, nemoj da te da te ti vanjski zvukovi ometu onom nečem unutarnjem što ti osjećaš da je tvoja istina hajde budi pozitivno sebičan i odaberi sebe da. jer takva vremena dolaze i, i upravo njima koji su naše mlade nade naš podmladak koji će nositi sve ovo jednostavno njima želim po, poslat poruku da da je ok birat sebe da je ok vjerovat tom svom unutarnjem impulsu da je ono ispravan za mene da ja mislim da je to savršen, savršena formula da budeš autentičan i da slijediš yeah. svoju istinu. ma gdje god te to odvelo vrijedi koji god ima na naizgled da su možda loši naizgled nekome da. ali to je nešto što si ti trebao proći Točno. jer u, najgore ono žalit je yeah. zar ne yeah. ono, a yeah. da je bilo nisi ima hrabrosti ono. yeah. i kako yeah. je došlo do human dizajna? kako ne postoje slučajnost jednostavno mi je on ušetao u život i, i toliko me zatrigerirao toliko mi je onako definirao moju svakodnevicu da sam ono išla spavat s tim brojevima i će s tim brojevima i nekako uh, završila sam to u Americi i oh. da, da, da i, a gdje u Americi? Ima baš neki ono za to koleđ kao nekako, što? Krovna organizacija, ono baš okay. International Human Design School aha. koji uh, drže sve te edukacije i, i, i onako to traje nekoliko godina i nije to mm, jednostavno pratitne... Nije to neki tečaj, <laughs> nije, ne, ne, ne. Uh, tako da... Nakon toga je nema smisla učiti to nešto ako nećeš prakticirati u vlastitom životu. Jasno. I to je ono, onaj dio ajde igraj se, hajde zaigraj se daj probaj na malim stvarima i vidjet ćeš kako će ti se život početi mijenjati. To ja i klijentima svojima i polaznicima edukacije kažem niko nema tu, tu savršenu sliku kako to nešto treba izgledat i, i gdje ćeš bit ako kreneš iz točke A u točku B. Niko da. to ne zna. Da, a ljudi su s time ono, od, od Vajkadafa fasciniran je, pa astrologija, divinacija, on ljudi će znaš šta će im se dogoditi. Ali samo dobro ako je dobro. Ako je ne bi. <laughs> Tako da, da, stvarno. I baš ono, trebaš vjerovat onom nečem što iznutra tebi dolazi. Što tebi tvoje tijelo kaže. Ako te to veseli, ako je to nešto što, od čega tebi srce brže kuca i ono, ono, hell yes, mm -hmm. onda je to to. I vidjet ćeš po putu, malo po malo, gdje će te to odvesti. Tako je, adjust, adjust. Je, je. I to su sve svi ti moji koraci koje sam ja prošla kroz život, sve to je mene danas donijel, dovelo ovdje. A, a, točno samo taj unutarnji impuls koji mi je govorio da probaj, hajde, nemam šta izgubiti, ja se uvijek mogu vratiti na staro. Mm -hmm ali nema više nazad. nema više, to je nemoguće, nemoguće. Nemoguće, Koliko da. imam puno gostiju na Atma podcastu koji imaju sličnu priču, koji su u nekim kasnijim, našo ne, ne, u 20-ima, 30-ima, na kraju 30 40-ima 40 i pa 50-ima započeli skroz drugi život. Točno. I izašli iz tako neke, što se smatra jako privlačno, našo sigurnoj atmosferi, posa siguran, sve status, naš skroz obrnili sve da ih je ono rodbina, supružnik, supruga gledali, ono kaš, šta, kako, ali ne Jednostavno to u njima toliko bilo jako da su oni to morali napraviti, svi kažu kao ti da je, da se totalno isplati, da je to to. To je to. Da. To je točno to. Da. Ok, ajmo mi sad uh, Aj. raspakirati human design. Onda da vidimo. <laughs> Šta je human design? Što je to? <laughs> Human design je novi alat koji pomaže svima nama da dublje upoznamo sebe. Šta znači dublje upoznat sebe? Um, on kroz tu svoju stvarno interdisciplinarnu lepezu, on uključuje i tu zapadnu astrologiju, to je taj dio kad tražim datum rođenja, vrijeme i mjesto, onda ljudi kažu aha pa to je horoskop. Pa nije horoskop. Znači osim te zapadne astrologije uključuje kineski i čing, uključuje čakre u tijelu, uključuje drvo života. I nekako kada se sve to spoji zaista se dobije taj uh, aspekt u nama što to je nešto što mi mislimo da jedino jesmo. To je perspektiva našeg uma i to je onaj dio da ono da te probudim u bilo koje doba noći i kažem ti tu karakteristiku tebe, ti ćeš reći da dobro, to sam ja i. Ali human design, zbog čega on zanimljiv sada sve više i više uh, i dobija na važnosti, što nudi još jednu kalkulacija a to je kalkulacija pri, tri mjeseca prije našeg rođenja, dok smo bili još u utrobi svoje majke. I točno kroz te kalkulacije nesvjesne obrazce koji su povezani uz naše tijelo, da točno vidimo gdje ćemo zapinjati u životu, koje to nesvjesne obrazce trebamo dopustiti da izađu na van i sve to nešto što potiskujemo u sebi, kreacija života će se potruditi da nam istiska sve životne sokove dok sve te karakteristike koje smo sami virali za sebe ne iznesemo na van. I sve te nesvjesne karakteristike nas jako drugi ljudi vide u nama. Mi ih nismo svjesni, već onako kroz život, najčešće u četrdesetima, zato se i događaju te transformativne promjene. Kod većine nas, meni se i ovo isto počelo događati oko četrdesetih godina života. Ono, kad, kad sam skužila da, da se vrtim u krugu istih obrazata, obrazaca, da zapinjem oko istih stvari, da jednostavno osjećam, aha, ostvarila sam to, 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 to ali šta sad? Mm, da, ono... Mm -hmm ne osjećam se zadovoljno šta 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 i to je taj dio kada kad, kako svi ulazimo u te, te tu fazu života, to se zove uranova opozicija, to je ono, ono naše pravo zreljenje. To je onaj dio kad želimo baciti sve one okove koji su nas do, do tada sputavali kroz život i jednostavno ono nešto što je dugo čekalo ispred tih vrata da napokon možemo primiti jer, jer nas veseli, jer osjećamo unutarnje zadovoljstvo oko toga. Tako da u tom smislu um, onda ta, ta, to veliko buđanje kroz te odabire, te autentične odabire, iskrene, iskrene odabire prema sebi. Koliko god to bilo na van, neobično možda ili, ili sebično za druge, baš ti iskreni odabiri za nas donose unutarnju promjenu. Um, znači, mogli bi reći da je to neki kompletno holistički pristup. Znači, šta se sve rekla? Astrologija zapadna i džing drvo života, Drva života. I čakra u tijelu. Wow, da, pa to je, stvarno je. ono cila znanost. Ono, je. Koju, koju osniva, odakle taj human design? Kako to počelo? Uh, počelo je tvorac human design Ra Uruhu, Robert Krakover, on je inače kanadjanin i on je doživio mistično iskustvo na Ibici. Uh, gdje je nekakvih pet dana spuštao ta znanja i nekako je krenulo onda to sa njegovim predavanjima, sa njegovim prenošenjem i to nije samo vezano za taj dio naše osobnosti. To se jako lijepo gleda i kroz uh, onako energije unutar obitelji, kako svako od nas kao član obitelji funkcionira. Jako se lijepo taj human design primjenjuje i u poslovnim analizama. Da, da, da. Znači on je stvarno jako je dubok i točno možemo vidjeti kako mi procesuiramo hranu, ljude oko nas, emocije, kako procesuiramo, što nas ključno motivira kroz život, koja je naša perspektiva, koje su naše naočale u životu s kojima promatramo sve oko sebe. Tako da jako lijepo human design nama kad se spoji taj dio čega smo svjesni i taj dio čega nismo svjesni, otkriva nam nekakvih devet energetskih centara mm -hmm. kroz koje se jasno vidi gdje nam curi energija, gdje zapinjemo, koji su naši talenti, što smo mi to došli ostvariti u ovome životu, ali najčešće se dogodi taj dio da da jako puno vremena i energije trošimo na davanje sebe u neke dijelove gdje će nam jako puno energije scurit i, i onako nećemo živjeti tu svoju zadovoljstvenu, veselje, prpošnost, Ono nešto zbog čega smo tu, ne samo zbog sebe, već i zbog drugih ljudi oko sebe. Tako da jednostavno onako puno toga možemo otkriti. Gdje onako osjećamo emotivna stanja drugih ljudi pa mislimo da smo to mi mm. jako, onako mm -hmm. poput spužvica. Mm -hmm. Mm -hmm. usrčemo tuđu emociju i multipliciramo ju u sebi i teško se nosimo s tim i mislimo da smo mi oko nečega krivi odgovorni i osjećamo i stid i sram i strah i, i jednostavno mislimo da trebamo nešto popraviti a, a to je samo osoba nasuprot nas mm -hmm. jako nas puno ima koji osjećamo kada je nešto nasuprot nas toksično nezdravo kvarno kada trebamo odrezati neke odnose, ali možda mislimo ah, ti mi odnosi ipak donose sigurnost zbog nečega. Uvijek nađemo neke razloge za, zašto ostati u nečemu. Tako da onako baš vidi se isto u, u kojim dijelovima sebe previše razmišljamo o nekim stvarima koje su nebitne. Um, jednostavno, baš nam jako puno um, kvaliteta. Možemo puno o sebi iščitati ja, stvari iz toga. Pogotovo što se sve te discipline koje sačinjava mm. human design. Amo sa krenit ovako i možeš, Može. draje gledatelji, ona je mene analizirala, profilirala, ja sam dala dopuštenje, tako da možeš slobodno koristiti moj primjer. Okay. koje se vrste osobnosti postoje u human designu i možda neke glavne karakteristike? Može. Da. Ok, evo krenut ćemo prvo tebe, pošto ti spadaš u tu najveću skupinu. Nemoj uljepšavati, <laughs> ne, neće sve kako je dogovoreno. Znači, ne, najveći dio populacije činimo mi generatori pri čemu se generatori onako još dijele u manifestatorske generatore, njih je nekakvih 32% na planeti. Manifestatorski generatori su najbrža bića na planeti i, i onako nema toga šta, na primjer, ti ne možeš napraviti. Nema toga šta koji dio i ne znam, odgovoriti na mail i javiti se na telefon i još s nekim tu dogovoriti nešto treće. Znači ono onako mi jako često i preskačemo neke stepenice pa nam život kaže, alo, malo si požurili. Sad si malo hiperventilirala, sad ti stavljam žuto svjetlo na semaforu, molim te nemoj odustat, malo prodiši i vrlo brzo će se to žuto svjetlo pretočiti u zeleno. Ali se događa da mi generatori često onda odustanemo jer nije nešto onako kako mi želimo. Um, osim manifestatorskih generatora su i čisti generatori. Oni su malo, malo nježniji, subtilniji, usporeniji nego mi manifestatorski generatori jer oni um, onako imaju tu subtilniju energiju da ustraju u nekim stvarima koje su započeli. Mi manifestatorski generator, ja sam isto manifestatorski generator, ono, daj, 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 daj to, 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 je, ono, to, to je jedna onako tako zarazna, karizmatična energija koja ostavlja većinu ljudi bez daha, ono, Odakle ti Da, da, da. Tako da naš 70%, kad spojimo i manifestatorske i čiste, naš 70% ljudi na planeti smo tu da radimo stvari koje volimo. Znači mi smo definitivno tu da pratimo svoju zadovoljštinu. Što to mene drajva? Za šta ja to osjećam unutar sebe, u, to, u toj drugoj čakri, onaj osjećaj da, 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 da je to nešto što ja želim raditi, čemu želim pokloniti svoju energiju. No, veći dio nas generatora ostajemo na poslovima koji nas ne zadovoljavaju. Ostajemo u odnosima koji nas troše i jako, jako osjećamo tu frustraciju. Tako da frustracija kad se gleda u frekvenciji planete Zemlje jako ostavlja traga i ta frustracija koja je, je samo zbog nas generatora. Mi odašeljamo tu veliku frustraciju zbog svog nezadovoljstva u, u, svim, u svim segmentima vlastitih života s kojima nismo zadovoljni, a to prikrivamo. Ali ta ogromna količina energije i mi imamo velike te aure koje onako baš grle druge ljude, lijepe druge ljude oko nas. I ono što je nama najveći trigger gdje najviše mi zapinjemo je taj dio što ne znamo čekati. Ne znamo čekat na način da nam kreacija života pošalje nekakav znak ili kroz druge ljude, ili kroz mail, ili kroz mobitel, ili nešto što smo surfali pa onako izađe neka informacija o kojoj sam razmišljala prije tri dana. To ti je znak, Jelena ili Ines. Mm -hmm. Ili ne znam, stojim u trgovini, došla sam samo kupit kruh, a dvije, na primjer, bakice ispred mene baš pričaju nešto i ključna riječ od njih me podsjeti na nešto o čemu sam ja razmišljala. To je znak, e, curo. Sad kreni. Mm -hmm. to, to je trenutak. Mm -hmm. Tako da mi najviše zapinjemo oko tog dijela da, da ne znamo sačekati, da ne znamo. Nestrpljivi pri... smo, ne smo kontrolirati situaciju ja koji mm -hmm. ne znamo čekati taj dio da odgovorimo na nešto. Drugi tip osobnosti jesu naši projektori. Njih ima nekakvih 22%. Oni su jako specifični. Oni su onako baš rođeni da vode nas generatori. Jako lijepa je kombinacija i u tim partnerskim odnosima projektori-generatori, jer projektori točno imaju auru koja je jako onako penetrirajuća u, u, dušu drugoga. Znači kad te netko sluša, to te sigurno dobro projektor sluša. Jer projektor kad se ukopča u tebe, puno bolje zna na primjer tebe nego što zna same sebe. Tako da tih 22% naših predivnih bića su istinski tu da nama pokažu smjer jer mi nekad od te ogromne količine energije ne znamo gdje ćemo, lupamo glavom o zid oko istih stvari, vrtimo se i ne znamo nekako naći svoj put. A projektori kao da su malo iznad nas i jasno nam daju smjer postavljanjem pitanja, vode nas ka, ka nečemu i onda je to stvarno... Ta predivna simbioza između projektora i generatora gdje projektori onako istinski imaju taj osjećaj uspjeha kada nama pomognu, kada nas odvedu do pravih uh, i projekata i ideja i odnose i apsolutno svega što nas veseli. A onda posljedično oni osjećaju taj uspjeh jer su, jer su onako usmjeravali nekoga, mm -hmm. davali nekome vodstvo. Uh, projektori su dosta osjetljivi i trebaju puno više spavat nego mi generatori, i trebaju spavati u svojoj auri uh, sami. Um, malo jedu poput ptičica uh, i onako nježni su. Jako su nježni i osjetljivi i trebaju čuvati svoju energiju. I ja imam jednog malog projektora u svojoj obitelji, mm -hmm. moj mlađi sin je projektor i stvarno sam to jako, jako učila kroz njega. Što to znači kada on jadan dođe iz škole i ono baci tu torbu na pod i kaže ja sam umoran. Gotov sam. Gotov da. sam, da. I onda ga je uvijek ga je to kako njegov stariji brat koji je generator ima više energije, kako on duže ostane budan, a on ne može. I onda nekako malo po malo, polako, polako pokušavam, još uvijek padam i dižem se i ja u tom učenju s njim i puno učim kroz njih dvojicu, istinski taj dio da, da je ok, da je spor, da mu više treba stvari, više mu treba energije da bi nešto napravio jer oni nemaju konzistentnu energiju kao mi. Mm -hmm. Mi uvijek možemo i, i, i još u, u krevetu vrtimo na telefonu. I je i šest stvari paralelno radimo. To, to je za nas ok i mi to uvijek imamo dostupnu energiju, projektori ne. Mm. i onda se oni bore jako kroz život da, da to nekako nadomjeste oni jako lako surfaju na našim energijama generatora uvijek i u obitelji na poslu ima nas generatora nas mm -hmm. je nemoguće izbjeći sedamdeset posto da tako da oni kako posisaju od svakoga, onda oni budu najčešće u životu i puno učinkovitiji, puno efikasniji, puno perspektivniji nego mi generatori. A mi smo došli raditi. Projektori su došli voditi druge, ne raditi. Okay. I onda se događa da su u nekim godinama kad tijelo naše, ovo je naše tijelo koje, koje nas ne može voziti po nalogu uma uvijek i zauvijek, onda se nekako potroši tijelo i tijelo onda... Često zna projektorima biti znak i kamen spoticanja gdje griješe. Okay. onda imamo manifestatore njih je osam posto oni su isto jako specifični zato što imaju onako baš jednu samodostatnu auru. Oni su jako jaki, najčešće nisu svjesni svoje snage. E, oni su ti koji, koji funkcioniraju da ono probijaju prvi led, prvi kreć. Oni generalno nikoga ne trebaju čekati i nikakve ni pozivnice poput projektora, niti da odgovore poput nas generatora. Njih samo kreacija života kad gurnu u nešto, oni, oni ostvaruju sve željeno. I najčešće nisu svjesni te svoje velike snage jer su vjerojatno kroz djetinstvo doživljavali veliku kontrolu od strane roditelja i uvijek im je netko disao za vratom, uvijek im je netko ih je pokušavao ograničiti. Tako da oni odrastaju u ljude koji onako jednostavno žele maknuti sve te okove i sve sva ta su sprezanja da, da, da se uklope u nekakav kalup. I onda budu i pobunjenici i, i onako baš um, odluče nekako u nekim godinama napraviti sve po svome. A, oni um, onako baš su um, baš su baš ih treba učiti posebno ja to volim kad radim te obiteljske analize naglasiti roditeljima da, da samo trebate naučiti to dijete da uh, informira ostale prije nego kreće u akciju šta to znači to znači ako mi sad tu sjedimo i primjerice ja sam ja sam možda manifestator i želim se sad ustati jer sam shvatila da na stolu više nema pića, a neću nas uznemiravati jer smo u nekom finom razgovoru. Ja uzimam ključeve sa stola i odlazim u trgovinu. Mi ćemo se dok se ja vratim, ovi što sjede za stolom će se ili posvađati ili ćemo misliti šta se sad njoj dogodilo, zašto se ona ustala. Jer to je ta jaka aura koja, koja jednostavno onako najčešće staje drugima na žulj. I obično se ljudi i onako zaziru malo, boje se manifestatora jer, jer je on onako jako jak, a nije svjestan te svoje snage. I zato kako ne bi dolazilo do de, domino efekata ni u obitelji ni u poslovanju, jako je bitno da oni kažu to što će napraviti prije nego krenu u akciju. Mm -hmm, mm -hmm. Znači, oni ne traže od nikog odobrenje. Njima odobrenje ne treba u, od nikoga. Oni su jaki. Samo trebaju informirati da se nekako te tenzije i ta energija smiri, da ne misle drugi... da je drugima. jasno ono Da ne, da ne stvaraju krive, pretpostavke točno. i ulaze u konflikte. Točno. Da. E, točno to. Ulaze mm. u konflikte. To si super rekla. I uh, reflektorići. Reflektora ima svega jedan posto. Oni su baš... Uh, oni su bića mjeseca jako ovisi o kretanju mjeseca i oni su tu da upoznaju sebe svaki dan jer su svaki dan drugačiji i, i oni su u danu mogu promijeniti i malo aure generatora i malo projektora i mali, malo manifestatore uvijek se u životu pitao tko sam to ja i nekako Jako je zgodno imati reflektore uh, ili u nekom razredu dječjem, ili možda u, nek u obitelji, ili u nekakvom radnom timu, zato što nam reflektori uvijek oslikavaju energiju tog radnog tima. I uvijek je njih dobro imati, ja volim na edukacijama svojima. Uh, imat reflektora i onda poslije se čujemo i pitam kakva je bila energija na edukaciji jer su oni ti koji reflektiraju poput te flontave kakva je energija i dinamika energije bila unutar evo tog možda sastanka ili možda unutar razreda nekog i točno na malom reflektoru možemo vidjeti kada je on nezadovoljan znači da je, da je, da je nezadovoljna energija unutar koje se on nalazio ili kad je on sretan znači da je, da je sve lijepo bilo ili znači točno po njegovim emocijama možemo prepoznati po njegovim reakcijama, možemo prepoznati šta se događalo u tom danu, u toj obitelji ili slično. Znači koliko je to ima? Pet, jel? Pet ih ima, pet, pet, da. Pet, s tim da, da kod generatora ima dvije vrste. Da. da, samo kod generatora ima dvije vrste zato što je toliko puno, je, je, pa onda je, je. ovi su malo blaži generatori, a ovi manifestirajući kao što smo ti, ja su malo onako žešći. <laughs> Jesu, da, baš smo vrtiguzi, rođeni vrtiguzi, da nema nam kraja. I ok, sad da... mi je puno stvari jasnije iz mog života. Malo prije si spomenula kako radiš analize uh, i za firme i za obitelji, pa kako to u stvari funkcionira, uzmeš ono od svih podatke i onda Jep. napraviš, ako nam možeš malo objasniti kako Mogu. to funkcionira. Mogu, uh, znači volim, jako, radite. Da, jako volim raditi obiteljske analize i uvijek se jako lijepo vidi. Um, onako mi kao roditelji da uh, naša djeca apsolutno nemaju veze s nama. Po sustavu human dizajna naša su djeca najviše povukli iz genetskog bazena bake i djedova, najviše. Mm. I onda je jako lijepo vidjeti ono roditelje i što je što će dijete kroz odrastanje povući od ta dva roditelja. Kroz tih devet energetskih centara i drugih aktivacija puno dublje se to gleda. Uh, točno se vidi na primjer, evo mogu reći svoje svoje obitelji. Znači moji Uh, moj bivši suprug i ja i ovaj stariji sin, mi jako imamo snažne te mentalne uh, koncepte i onako jako smo uh, možda čak u nekoj razini rigidni, kruti, logički, to ovako ide. Uh, i kod, kod nas je jedan put ili nikakav put. <laughs> my way or, da, my way way. or high, točno to. Tako, I mi jedino na taj način moja energija može kolat. E sad naravno uvijek u, u obitelji dođe malo do miješanja i onda sam e, e, učim kroz mlađeg sina koji totalno jako otvoren ima um on je poput otvorene knjige a ja sam vrlo rigidna i bivši suprug i stariji sin znači on onako jako puno informacija može loviti jako može biti otvoren za nekakve nove spoznaje inspiracije i tako dalje što će se njemu dogoditi vjerojatno kroz život on, je, on će htio ne htio i ja htjela ne htjela koliko god ne pokušavam biti logička i vrlo kruta po pitanju mentalnih shvaćanja i koncepata ja sam to vjerojatno nesvjesno prenijela na njega. Moguće je da će on kroz svoje odrastanje i kroz svoj život birati i partnere koji će biti jako kruti i mm. um, um, suradnike i prijatelje, jer je iz takvog gnjezda iz kojeg je potekao, na to je navikao. Tako da, kroz te obiteljske analize jako se vidi ko koga čita, ko koga skenira, ko koga iscrpljuje uh, i, i onako ja volim taj dio oko djece. Posebno zato što su sva ta mlada bića su nešto što će nositi našu realnost u, u novim vremenima koja dolaze, koja nemaju vre, veze s ovim što smo mi živjele e, i nekako jako mi je drago kad su roditelji osvješteni da, da nekako prepoznaju što, š, što to je u, u, u tom malom biću koje je puno, puno svjesnije od onoga što mi jesmo. Um, tako da, evo... pa, reci mi jednu stvar, sam mi pada recimo... Je li dobro da su uh, partneri uh, iz istog tipa? Ili Aha, to nije nema dobro? to veze. Nema veze. Nema, veze. A, okay. nema uopće veze. Okay. Baš je onako, uh, puno i kroz te edukacije koje radim uh, o ljubavi, ono, kako smo dizajnirani voljeti, kod svakog se vidi uh, ka, na koje ćemo se trigere i na šta ćemo se shvatati kod druge osobe. Što očekujemo da nam druga osoba isporuči? Što šta to mislimo da, da, da nama treba Uh, to su te one iluzije u ljubavi. Mm. Uh, tako da nema tu uh, bolje ne. ovo bolje ono. Da saps... nije ono naš kao bolje da zadržiš ne, ne. nekoga iz svoje skupine, ne. osobnosti. <laughs> <laughs> bolje se kužite, a može doći do kleša. Da, i te kako. generatora. Da, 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 ono... da. Generatora. <laughs> da. da. da a a mogu biti moćni, moćni mo ako su nekako izbalansirani, mogu puno toga ostvariti, ali mogu se i fajtati Je, da. je, je. Tako da u tim obiteljskim analizama stvarno onako baš vidim da bude kšanje roditeljima i dobiju odgovore na neka pitanja zašto je to tako kako je mm -hmm. i, i stvarno nađu smiraju u tome. Da. Uh, I, I kako se obhode s nekim spoznavajući sad te karakteristike to možeš riješiti Je. konflikata, problema i krivih očekivanja. I kako svako dijete drugačije uči da. Znači, totalno se vidi da ne znam, ovo djece će, će najbolje učiti ono jedan na jedan i učit će u dvorani i stvarno će biti fokusirano na nastavnika jer ima više tu lijevu stranu uma. Drugi, drugi će učiti onako kroz veliki broj ponavljanja i više hvataju perifernim vidom. Mm -hmm. Znači, naš sustav obrazovanja nikako nije za nas koji imamo više razvijenu desnu stranu uma. Mm -hmm. I, I nekako vremena koja dolaze, posebno nakon te 2027 totalno će se i drugačija i djeca rađati na planu planeti. Aj mi, aj mi čekaj, moraš mi sad o tome. Cijelo pa ćemo se vratiti na poslovno. Pa ćemo se vratiti na poslovno. Zapamtit ću, da mi kemijsku. Vremena koja dolaze. Vremena koja dolaze. Vremena koja dolaze... Vremena koja dolaze uh, Evo, mi nekako nekih 400 godina već živimo u tom inkarnacijskom križu planiranja. To je, to je križ koji je stvarno se temeljio na, na tom dijelu da, da, da stvorimo što veću populaciju, da stvorimo, da bude što veći broj stanovnika na planeti u smislu da. Um, onako nas bude sve više i više i više i to je formirano na razini plemena u smislu obitelji, što više djece u obitelji i ono pomažem ja tebi, pomažeš ti meni i tako dalje. Tako je onako velika lojalnost unutar obitelji i, i, i jako puno onako znanstvenih činjenica, da razvijemo svoje skillove koje će, nas, koje će nam omogućiti kvalitetno kretanje u životu i, i, tako dalje. No, međutim, 2027. točno u veljači 2027. ali mi to već sad svi osjećamo na subtilnim razinama i sve ovo što se sad urušava i gradi novo i transformira, to je sve nešto što dolazi. Da. 2027. je egzaktno kada nastupa jedan novi inkarnacijski križ Sleeping Phoenixa. Wow. Taj sleeping, da. sleeping Phoenix je uh, naš čeka naravno, opet narednih 400 godina je totalno jedna energija koja ima veze jako puno sa individualnošću. E, I taj dio da se zauzmem za sebe. To je onaj dio da, da budem pozitivno sebičan, da, da budem autentičan prema sebi, da, da kroz tu iskrenost u sebi a, a, gradim ono nešto što ja osjećam da je ispravno za mene i na taj način budem primjer za druge. Do sad smo živjeli u tom plemenskom dijelu, u, u izgradnji struktura društva, vertikala društva, da nas bude što više, da si međusobno pomažemo ti meni, ja tebi. A sada se priča okreće ono sa mi i oni na ja. Mm -hmm. ono je bio uh, inkarnacijski križ pokoravanja a ovo je inkarnacijski križ velike individualnosti i to je kroz tu individualnost ti onda možeš biti primjer za druge i pokazati da je nešto moguće tako da mijenjat će se uh, i način Promišljanja i činjenja. I jednostavno onako, i partnerstva koja budemo gradili, bit će stvarno na jedan iskren način I, i biznise koje budemo gradili bit će na jedan lojalan iskren način. Um, tu ulazi i taj dio obilja, e, ta frekvencija obilja je onako ta jedna emotivna energija koja će baš puno puno će se ona onako imutirati transformirati u vremenima koja dolaze a ona nas uči o tome da je stvarno obilje u svakome od nas da je taj Bog u svakome od nas da više nema potrebe da mi idemo vjerovat nekim strukturama izvan naš samih, da, da. nego ono vjeruj sebi, ti si ta institucija da. ti si taj uh, onako hram Boži apsolutno, mm -hmm. svjetionik koji ako osvjetliš sebe, pa to se vibracijski ne osvjeti, ne mora imati posrednika do Boga ne, to nam ne treba tako da, I što manje posrednika u bilo čemu. Apsolutno. I stvarno će nam trebati lideri. Mogu nam biti mentori i lideri, ali ne posrednici. Kao točno. ne možeš bez mene ti to. eto točno. Preko mene. Točno. Da. I lideri koji se budu, koji budu iskakali u vremenima koje dolaze, će biti hrabri lideri koji će donositi i pronositi transformacije na bazi intuicije. Ti to imaš u svom dizajnu. Ti totalno imaš taj dio da kroz nekakve transformativne skokove za koje ti intuitivno ono nosom svojim osjećaš da ovo vrijedi probat, a ali ništa ti na vane pokazuje da to treba Ali ti nekako iš sebe osjećaš da je sad trenutak da skočiš mm -hmm. e takvi lideri će nama trebati koji neće više graditi e, odluke i, i pronositi svoje propagande na temelju nekih znanstvenih činjenica jer znanstvene činjenice više neće moći podržati <laughs> ono nešto što se stvara ispred nas već na temelju intuicije mm. znači hrabrosti ono da skočimo tu prazninu like into... faith Mm. E točno to. Nema više niko ti više neće moći pomoći kroz tu sigurnost. Šta je uopće da, je što da, je, je to uopće, šta? Da, to je šta to je to znači? laž. laž, laž, laž. Znači ovo je dokazano to vrijedi kome, mm -hmm. za koga? Mm -hmm. U mojim očima to to meni ne vrijedi. Ja sam odrastala, meni je teško bilo u tako jednom rigidnom sustavu koji je obrazovni sustav, znači i magistrirala sam i doktorirala u tom polju, ja sam apsolutno pogazila u sebi kompletnu filozofiju na kojoj sam odrastala i sve što sam naučila iz djetinstva se u meni ono stvarno sve transformiralo i kao da sam to bacila u koš i nekakve nove uzuse ponašanje, nekakva nova neke nove obrazce za sebe gradila Čestitam ti na tome. Hvala ti. Stvarno, puno Hvala ljudi ti. nema hrabro za tako nešto, iako osjećaju da bi trebali. Puno ljudi se ne usudi. Zna njih. Ali, ali jednostavno ne. nema druge. Da. Nema da. druge I onda jer, jer se život meni... I do kraja života. Da, ali se meni to počelo održavati na zdravlju. Da. Znači, moji smo slovo... prisiljeni se promijeniti. Ako je. nećemo milom ide silom, je. Treći zdravlje. Je, Ili točno mentalno to. ili fizičko, ili jedno i drugo. Je, točno to. Tako da, Nova vremena, stvarno koja dolaze, mi ih osjećamo sad jako, to su tektonske promjene da. u svakome od nas. A, a ko se ne bude mogao nositi s tim, neće. Mm -hmm. Znači ono, jednostavno baš a, brojni proboji u svijesti će biti, pa već jesu već za jesu. svakoga već jesu. od nas. Svako ne, kako da. Ne. I nemate mape sigurnosti, to tako će biti. Ne ne znamo kako će biti, ali ti ako u sebi osjećaš da te to nosi, da te to veseli kao generatora. Znači uh, i, i tvorac human dizajnera je rekao da je da da je najlakši put do buđenja imaju generatori. Zašto? Zato što generatori samo trebaju pratiti svoje zadovoljstvo. Mm -hmm. Znači ono, daj prati to što te veseli. Kao pa, srce. Srce, da, da, da. Da, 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 da. Daj prati od čega ti ono u plućima. Ja. Oni se ne, ne pale na logiku. To ti A je ne, sigurno ne, logično. Ono ne, ne. koga ga drajeva i srca, on kreće. Da. da. I to je, to je ta sreća, veselje, zadovoljstvo, mm -hmm. prpošnost. Ja to zovem ono uh, o vivre, entuzijazam. A, znaš kad upadneš, upad, nema, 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 nema entuzijazma, nema želje za životom, Znaš, fali mi neka vatra. Ona. <laughs> e, to, to je to. Je to. To je točno to. Mm. I to, to samo to zadovoljstvo pratiti i, i idemo ka tome. Da. Ok, ajmo se mi sad vratiti. Ajde, može. Okej, okay, a jel imaš još nešto reći o ovim obiteljskim analizama? Što ne idemo, imam, ne. ne onda ne, onda imam. sad me zanima kako u stvari uh, savjetuješ ljude iz uh, poslovnog sektora. Aha, kako to izgleda? Okej, okay. to, je, to je jako zanimljivo. Isto je to uh, to je isto za svjesne lidere koji dolaze. Nisu mm -hmm. svi lideri otvoreni za ovako nešto i lideri koji će donositi istinski odluke na temelju intu, intuicije, njima će ova znanja i kako koristiti. Znači u nekakvom poslovnom timu jako se lijepo vidi, a, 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 onako kad slažem te timove, a, a, Ko, ko će se trigerirati s kim. Ili, na primjer, ne znam, cilj kompanije ili cilj tog radnog tima u nekom projektu je taj i taj. Točno se vidi uh, gdje unutar tima postoji fokuse. Da li ovaj tim od njih troje ili petero, koliko god ih je u timu, uh, će možda imati kreativne ideje, možda će imati onako i dobre brainstorminge, ali nikad to neće doći u realizaciju. Jer se vidi kada se posluži njihova uh, onako energetska analiza, vidi se da im nedostaje taj dio fokusa. Koji će se možda onako jako lijepo outsourcat od mm. nekog drugoga. I kroz te poslovne analize vidi se primjerice ko, ko nije zgodno da sjedi u timu sa nekim, jer moguće da će postojati trigeri oko nekakvih drugih situacija. Isto se lijepo vidi ko, ko onako Ko će jako lijepo to marketinški prenijeti na van unutar tima? Ko će biti lice tima? Ko će to jako lijepo kroz propagandu i marketinški dio iznijetu javnost. Koji je jako dobar možda s brojkama njega, možda treba staviti u taj dio analize, budžetiranja i taj dio. Um, jako puno svjesnih menadžera se odlučuje za ovako nešto. Da, čula sam za to, baš Da, to je onako baš izvrsna prilika da i svi ti projekti na kojima rade onako zasjaje i donesu sve te rezultate koji ima streme, da. A koliko ti u svom radu, znači imaš tako te grupne radove, a i radiš jedan na jedan s ljudima, al? Kako u stvari to izgleda? Koje, da tako kažem, usluge ti sve nudiš? Kako to funkcionira? Ok, pa ima ih onako dosta. Ima taj dio jedan na jedan koji je najčešće preko Zuma uh, i uh, to su onako individualne analize koje, kroz koje ulazim u taj osnovni dio human design karte. Okay. To je onako samo da se sazna ti posobnosti, tvoja strategija, tvoj autoritet, kako donosiš odluke, gdje ti curi energija. To je onako basic. To je okay. basic. Ali kada se klijenti onda jave poslije onda ulazimo u neku dublju analizu čisto da se vidi onako isto jedan dio kako procesuiramo hranu emocije ljude što, je, što nas motivira kroz život koje, koje je najpogodnije okruženje gdje, gdje se naša svrha može ostvariti nakon toga onda se ljudi jave možda za, za one analize od rođendana do rođendana ili možda neke veće životne cikluse ili im radim te poslovne analize um, ili im radim te analize po pitanju sjena u dizajnu gdje sebe još ne vidimo ili, ili možda taj dio vezan za ljubav jer kroz edukacije koje imam puno edukacija koje mm -hmm. radim uh, grupnih one budu i preko prekozumaju živo uh, onda onako baš... Um, baš jako lijepo kroz tu dinamiku grupe se i upoznamo i, i otkrije svako za sebe koji su mu strahovi primjerice evo sad sam imala edukaciju u zagrebu na temu strahova Uh, jer se iz dizajna vidi koje smo to strahove sa sobom donijeli iz prethodnih života. Aha. I onda da netko je tu da svjesno uđe u te strahove jer se strahovi disperziraju, a netko ulazi step by step, polako, ne gurat sebe naglo, nego onako uh, nježno polako jer jako te strahove može akceptirati od drugih ljudi oko okay. sebe. Da. Um, i onda radim i te poslovne analize sa menadžerima, direktorima, kako god ili kod zapošljavanja novih kadrova kad im treba, ne znam, određeni profil, pa onda ono, može se jasno vidjeti da li kvalitete i talenti te osobe odgovaraju tom radnom mjestu. Pa human design je baš ono popularan u svijetu. Ono, jako, baš ono, jako, jako, I ono ušao u sve pore, ono, zna poslovne, obiteljske, yeah. je, ono, yeah, yeah, super yeah. za odnose. Yeah. Evo da napomenemo sad ovdje, ovo je super. Yeah. Znači, šta mi je Jelena poklonila? Uh, ti si napravila u stvari uh, kao planer, ili ovo mogli bi nazvat planer? Je. Yeah. Planer uh, Human Design Transiti za 2024. To je toliko dobro. I ovdje imamo karte. Uh, 64 vrata, human design, Jelena Werner. Pre dobro, možeš nam malo objasniti uh, o čemu se radi? pa možeš i pokazati ako zgodno. Uh, znači, evo, koncem ove godine dok sam bila u svoje dubokoj, <laughs> dubokim previranjima, melankoliji, obično, um, onako ja baš imam dosta te melankolije u ja... dizajnu. Da, da, i ti imaš da. To je onako baš dio kad jednostavno ne želim sebe objašnjavati nikome i, i onako taj dio bavljenja sobom bez puno priče, uvijek nekako donese neke kreativne projekte. Je. Tako da evo koncem 2023. se meni javila uh, želja jer ja imam uh, i videa sva na YouTube kanalu uh, ukupno evo 64 koliko ima ovih brojeva. Uh, I svaki tjedan objavljujem uh, tranzit koji je aktualan uz video. I, I neko kratko pojašnjenje. I došla sam na ideju da napravim baš evo jedan, uh, jedan mali planer kroz koji će uh, ljudi koji, koji jednostavno, uh, koji privlači human design ali radi neke svoje osobne satisfakcije možda uh, evo. Um, od tjedna do tjedna pratiti koje su energije aktualne i moć sebi na subtilnim razinama objasniti zašto se osjećaju, kako se osjećaju jer sve to planetarno jako utječe na nas i na naše svakodnevne kako? da ja. i donošenje odluka i, i odnose s drugima i jednostavno sve to dio nas i mi smo dio te kolektivne svijesti tako da evo u tom planeru je osim aktivacija koje su u tom tjednu aktualne, dakle, dakle sunce i zemlja, kratko je objašnjenje a, što, što nam nosi ovaj tjedan i onda ima jedan dio gdje evo svatko za sebe može napisati što je proživljavao u tom tjednu, a, ko, ko, do, do kakvih je neko uvida došao i onako baš može biti zgodno. Ovo mi je pomogao moj dragi prijatelj, mentalni projektor Zoran Jovanović, on je radio s kompletan moj a, dizajn a, i za karte i za, i za planer i evo ja nekako volim ga imati u timu jer evo kao što sam rekla projektori i generatori se jako lijepo nadopunjuju i, i onako jako lijepo projektori vode energiju nas generator. Gracias. Tako da evo sretna sam za, za ovaj za ovaj Gledam planer. super, dva čekam pogledati. Malo. Hvala ti. Evo baš A, smo gledali za ovaj uh, za ova dva dana. Ono neki da. je li ono što je danas pisalo puno razmišljanja, Spuna razmišljanja što, je. Da, da, da. da baš smo u Je je. Yeah, yeah, da da i, i taj dio da da ćemo u ovom tjednu onako imati tu veliku želju da korigiramo druge, da ispravljamo druge, da naše mišljenje bude Da, mišljenje uh, i korekcije od 24. do 26. 3. tjedan 13. Da. Što znači 17. 18. Sedamnaest je točno energija mišljenja. To, je, to znači da će u ovome tjednu, evo kako je navedeno od datuma do datuma, možda ćemo susretati ljude oko sebe koji će zastupati svoja mišljenja i, i onako nalaziti dokaze za sud ako treba, da je to tako i da nikako drugačije Aha, neće biti i možda nametati svoja mišljenja drugima. Mm. S druge strane, osamnajstica je jedna energija koja, koja nosi tu kritičku svijest jer dolazi iz naše intuicije da možemo prepoznat što to u više ne funkcionira. Ljudi koji imaju generalnu dizajnu osamnaest su veliki borci za ljudska prava i to su ljudi koji jednostavno osjete što u društvu je, čemu je u društvu istekao rok trajanja? Što u društvu je stvarno dotrajalo i trebamo zamijeniti? To su ono ljudi koji će možda, ne znam, ući u trgovinu i vidjet će da je velika gužva, a radi jedna blagajna i onako će da. im proraditi ta da. svijest. Pa šta je ovo? Aha. Dajte, stavite još nekoga na da. blagajne. Onako jednostavno, oni su pronosioci onoga što, što treba u društvu mijenjati. Mm -hmm. I, I oni su jako ono, hvale vrijedni. Nekad znaju otići u dio da znaju korigirati svoje najbliže, ali, ali evo, upravo to I onda uvijek imaš neki zgodan citat, ono, super. Je, da, da zgodan citat, da. da. A da vidimo sa kartama. A karte, to karte. Da, kartice. Da briškul li <laughs> Kartice su isto ovaj, pojašnjenja. Znači svih kako postoje 64 ta genetska koda, 64 ključa, postoje 64 naša a, a, genetska koda u, u, kako u, u našem genetskom kodu, tako i u dizajnu jer je human design je povezan i sa biokemijom, kvantnom fizikom, imate i ezoterije i egzoterije, jako lijepo ti naši genetski kodovi pariraju ovim vrijednostima koje se nalaze u, u mm. dizajn karti. Tako da je na svakoj karti evo, pojašnjeno je iz kojeg centra, energetskog centra dolazi ta energija. Znači svaka karta ima, kada se okrene, na suprotnoj strani točno se vidi iz kojeg energetskog centra dolazi, kojim kanalu pripada i nekako kratko značenje o tome. Odlično. Tako da one, one su zgodne za sve one koji vole human design i uče o tome. Trenutno ovo nema na Balkanu još u si prva se prva jesam, jesam. I nekako mi je jako lijepo ja na edukacijama sada volim to ponijeti, pa da si svako izvuče za sebe neku poruku. Super. Evo, da li možda ti želiš? No, pa definitivno. Ne treba napravi promišljati i izvući jednu Da, artevno. Danas nam je puni mjesec i da. danas nam je ta lunarna eklipsa. Pa možda evo, onako malo da se povežeš sa sobom i da izvučeš neku poruku možda mm. za sebe tebe uh, za naredno razdoblje, jer narednih šest mjeseci smo pod utjecajem ove, uh, ove klipsice i onako nešto što tebe i gdje tebe uh, vodi život, u kojem smjeru. I sad izvuče jednu kartu I dan tebi. Može. Wow. Znači, iz izloga broj jedan. <laughs> znači Ines, ti ovo imaš i u svome dizajnu. Ovo je jedna energija velike fajterice. Ti si definitivno, i ovo je znači poruka za tebe u narednom periodu, znači do kraja godine, da ćeš ti biti osoba koja će definitivno pomjerat granice realnosti kroz onaj svoj dio da, da nađeš smisla i svrhe za sebe. Uh, za što se to vrijedi boriti u životu? Što postoji izvan ove puke realnosti? Šta je ovo, o, ovo nešto tu što je sve poznato? Da, ali za šta vrijedi živjeti? Šta je to da meni, da meni onako brže prokola krv žilama? Od čega ja osjećam strast i veselja uh, u svome životu? Za šta se to vrijedi boriti? Ovo je baš onako jedna energija koja nekad je i gluha na priče drugih. Znači ono, neko ti priča sa strane, ne, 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 ne. Ti imaš svoj put, ti imaš svoj smjer, ti imaš svoj cilj. Ovo su ljudi. Koji stvarno donose transformativne skokove u društvu, koji donose mutacije, koji donose nekakve nove načine razmišljanja i činjenja što je dominantno u tvoje karti Human dizajna. ti imaš jako puno individualnosti. Ti si tu da, da se ne uklapaš u strukture koje su opće poznate, već si tu da budeš drugačija i da, da budeš out of the box i da budeš uh, onako lagana sa sobom lagana sa sobom na način da ono okay ti je da te ne razumiju i neće te razumjeti. Najčešće takve jake osobnosti malo ko može razumjeti. Takvim osobnostima je najčešće ono i trnovit put. I, i puno ti je trebalo da dođeš do ove, ove faze i ove stabilnosti ove vertikale u kojoj jesi sada ali sve to vrijedilo svi ti kameni ne su vrijedili da budeš danas gdje jesi i ova fajterska crta uh, će jako pomoći svima nama koji ćemo biti oko tebe u periodu koji dolazi da učimo kroz tebe i da učimo kroz sve te tvoje borbene odlučne iskorake koji će definitivno pomjerati realnost u kojoj živimo Wow, koji zadatak. I sve si to iščitala istekano. Pa jesam, da. Nekako ja kad se ukopčam u to, ne znam to, sad, sad. Ja. Bila da. si nadahnuta. Jesam, wow. da. Baš ba, jako lijepo. Jako wow. lijepo. Ovo je totalno tvoja priča, ovo je totalno tvoja tematika. Fajterica mm -hmm. koja se penje stepenicama na svoj jedinstven način koji apsolutno nema veze sa, sa, sa drugima, nego ono što ti iz srca osjećaš da je tvoja istina. I ono, totalno ćeš biti podržana na putu. Jej! Bravo! Hvala. Bravo, svaka ti čast. Wow, super. Znači to je to, imaš te karte, imaš ovaj rokovnik. Je, Ovo je da. stvarno pre dobro. No? Je. Koliko, je, koliko ima ljudi koji se bave uh, kao učitelji human designu na Balkanu? Jel ima ljudi? Ima ima ljudi, ima. ima, to se sad stvarno širi, ali ja, ja to ne znam, ja to ni, čak ni ne pratim. Mm -hmm. neko jednostavno sam fokusirana i na svoje edukacije, da. na svoju školu koju održavam i jednostavno onako puno imam posla sada, da, pa vidim, totalno sam se predala u to i i evo ima mi malo pomagača oko sebe Odlično. koji mi da treba mi sad sve mm -hmm. više i više pomoći jer, jer se ovo stvarno širi i, i jako mi je drago zbog toga, da baš a htjela sam te pitat kad ljudi tako s tobom rade, kad radiš na ono jedan, jedan na jedan, jedan konzultacije i savjetovanja, di vidiš da oni zapinju u svemu tome? Aha. Znaš ono kad da. ti napraviš analizu, pokažeš, ali jednostavno... Da. Pa znaš kako najčešće um, onako stvarno ne vide svoju vrijednost. To, to je onako baš za, za, onako najveći Nema dio. Nema povjerenja u sebe. Ne, ne, ne. Jednostavno... Nisu dovoljno dobri. Da, baš to, baš onako. Ja najviše klijenata imam između tamo 38. 39. do nekih 50. godina. Najveći broj klijenata jer su to ključna razdoblja kad ljudi shvaćaju da, da su ostvarili sve nešto što je društveno uvjetovano, sve nešto što se očekuje, ali još nisam zadovoljan, šta, šta je to sada još? I onda nekako krenuti proboj uh, za svakoga i um, najviše zapinju oko tog dijela možda da misle da se trebaju uklapat kao svi drugi, i da, da je nešto to što se očekuje i da, da, da to tako treba biti, da je, da je to garantira uspjeh, sreću, veselje u životu. Uh, I onda najčešće uh, kada krene kroz fizičke manifestacije na tijelu, jer svaki ovaj centar u human dizajnu je povezan s nekim organom. Mm, zanimljivo. Da. I, točno, da, čakre. Da, da. da. I točno se vidi uh, gdje onda uh, uh, i, iscuri naša energija. Ja sam, na primjer, veliki dio svoga života imala problema sa upalom grla i čestim gnojnim anginama. Mm. Samo zato... Nisi izražavala istinu da. svoju. Da. Grlena čakra da. je bila blokirana. Da. Sama ja... sebe si isputavala. Sama sebe. Zato što ja jako um, onako osjećam emotivna stanja drugih kao i ti i jako se mogu ukopčati u drugoga i osjećati taj dio da ja sad trebam nešto popraviti. Osjećam krivnju da. ako je osoba loše. loše da. Da. I, I jednostavno kad sam ja osjetila da je osoba loše i da ja trebam popraviti ja nisam htjela izgovarati svoje mišljenje a ja imam moj talent je ja ovdje na planeti jesam da svoja mišljenja manifestiram akceptiram i onako ekspresiram na van i kad god sam ja zašutila kad god sam ja spremila nešto unutra da ne uvrijedim drugu osobu jednostavno sam onda dobijala kroz, kroz taj dio kroz, grlenu, kroz grleni centar tako da, da se vratim sad na konzultacije tamo gdje zapinju Točno zapinju u taj dio da, da ne vide koliko vrijede i koliko mogu i koliko onako briljantne dizajnove imaju briljantnu energiju i svatko je tu zbog neke druge stvari. Uopće ničije karta human dizajna nije ista i posebno ono kad gledamo našu djecu. Djeca nemaju veze s nama. U, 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 djeca totalno nekakve nove uh, uh, talente donose, nešto novo što, što je još neistraženo. Tako da stvarno je svatko specifičan na svoj način da. unikatan jedinstven poseban dragocjen i to je nešto što ja kroz konzultacije pokušavam probuditi kod svakoga baš to da, da su ono jedinstveni posebni i da taj aspekt sebe krenu graditi i onako više sebe davati u to i onda nekako kroz to uh, im bude lakše i onako ono, kao, kao, da im, to mi je jedan, jedan, moj dragi prijatelj rekao, ti Jelena, kao da nama daješ dopuštenje da budemo to što jesmo. Kao da onako amenujem nešto na transformativan da, način da. da. žive, nešto što su duboko na subtilnim razinama u sebi osjećali da to je. Da, ali Samo treba učuti to izvanka. Neko da. da je neko to potvrdi kaže, ono, šta, dobro si to li. Da, da, jer je ono, oni su to potisnuli uslijed možda nekog odgoja, da, da. uslijed nekih uvjetovanja. Mislim, jer... od mali nogu nas odgada da se uklopimo, da budemo je. dobri, pristojni. Je, ono... je, je, je. Uklopljivi, Uklopljive. da ne iskačemo da, previše. Da se isticati. Ono... I onda to spremimo negdje i naravno da to u nekim 40 godinama ne može više biti spremljeno. Uh -huh. I onda taj aspekt koji mora izaći na van znači tu smo točno se vidi ko je šta pisao za sebe kad se inkarnirao mm -hmm. I, i točno sve te tvoje karakteristike tu si rekla da, da ćeš ih izrazit pomoć sebi i pokazat drugima i ako to ne, ne ako je sad trenutak planetarno i sad je tajming da to izlazi na van a ti to spremaš zbog nekih starih rana e onda se kreacija života potrudi da da ti to uh, pokaže na fizičkoj manifestaciji jer te jedino tako može probudit da i može udariti na bilo koju čakru gdje god je zablokirano to nešto, nekome Točno. na grlo, nekome Točno. na srce, nekome na spolne, mislim na reproduktivne organe, je. je oda, da. oda i to se isto vidi kod koga što trigerira, što je skliski teren u dizajnu. Gdje će se prvo odraziti? gdje prvo padamo, gdje onako totalno ne živimo svoju istinu, gdje gdje stavljamo stvari po tepih i dalje. Fascinantno. A sad, u stvari, nešto me zanima, Reci. taj tehnički aspekt human dizajna. Znači, imamo astrologiju, imamo i imamo čak i šta je četvrto bilo? Uh, drvo života. Drvo života. Znači, preuzete su načini analize iz svakog od tih uh -huh. vještina i svi su sklopljeni u jednoj. Onda dobijemo tu gomilu tih brojeva. Tih gomilu brojeva. Da, di ono gdje ti... se to vidi, na primjer. <laughs> to ćemo staviti. Stavit ćemo. Pogledaj ovo. Nisam. Ali možeš malo prokomentirati ovo? Evo, mi ćemo staviti slajdu u montaž. Znači... Tu postoje 64 vrijednosti, ali svaka ta vrijednost još se javlja u šest različitih. Znači ovo, ovo nije samo to. Znači svaki od ovih brojeva, sad evo tvoja 38. se može javiti u šest mm -hmm. različitih varijanti. Wow. I ispod tih šest varijanti, znači imamo šest linija, ispod šest linija postoje tonovi, ispod tonova postoje baze. Tako da mi se kroz bazu inkarniramo. Inkarniramo mm -hmm. se kroz jetru, kroz ovaj G centar. G centar je centar naše duše mm -hmm. i tu se inkarniramo. I svaka ta vrijednost za svakoga drugačije vrijednosti nosi. Ne znam, evo, ovdje možemo krenuti sa ovo je korijenski centar. To je naša prva čakra. Kroz tu prvu čakru se vidi gdje adrenalinska naša energija se kreće. I svi oni koji, na primjer, imaju ovaj centar bijele boje, jako će puno usisavati stres drugih ljudi. Aha. Jako će puno iscrpljivati sebe kroz, kroz žurenje, kroz multitaskanje, kroz puno stvari paralelno. I to se jako odražava na adrenalinske žljezde i nadbubrežne žljezde svi mi koji imamo ovaj centar fiksan jasan to je samo znak da, da onako nama taj adrenalin i paše i nosi nas i drajva nas i tako dalje nama je ok adrenalin u životu onda kad gledamo ovu sakralnu čakru drugu čakru tu je naša životna energija vitalnost kreativnost seksualnost inovativnost i jednostavno kroz taj dio sebe svi mi generatori izražavamo svoj životni put a, a svi projekti projektori, manifestatori, reflektori jednostavno iscrpljuju sebe kada pokušavaju glumiti nas generatore. Um, ovo je solarni pleksus ili treća čakra. Tu jednostavno onako jako osjećamo emotivna stanja drugih ljudi i povezujemo se s tim emotivnim stanjima i nekad znamo šetat po tuđem emotivnom valu. Ja, na primjer, sam s tim razlogom dobila dvojicu sinova u životu koji mene emotivno baš šetaju. Oni imaju taj emotivni centar obojan, to znači da, da oni trebaju izražavati svoje emocije a ja sam spužva koja to usisava. I onda dođe jedan ljud kući, a drugi dođe tužan kući. I ode svaku u svoju sobu, zalupe vrata i ono što sam ja ranije radila, odmah. Znači oni ne progovore, ja s vrata osjetim da nešto nije u redu. I automatski sam Išlo u njihovu sobu, daj da ti napravim sandvič, šta, šta je bilo. To, e, da, da. Ono, ono pomaganje u, do iznemoglosti. A njih samo treba ostaviti na miru. Da, da proluftaju to. Da, svoje, i da. oni za dva sata izađu iz sobe. Hihiha hi, ha, ha. Aha. Pa šta si ti mama živčana? Pa od vas sam živčana. Jer mi to ne možemo tek tako isprocesuirati. I nama to treba ono koji dan da prođe. Isto učim kroz njih, kroz ovaj ego centar. Uh, oni su onako oni kad kažu 15. drugog u dva, to je njima 15. drugog u dva, nema priče to. A ja zapravo se ne trebam dokazivati nikome i u redu je da nekad odustanem za nešto što sam obećala i, i spasit ću se ako prestanem obećavati. A ja sam veći dio svog života obećavala mm. i pokušavala se i dopasti i dodvoriti drugima, a, a sve to iscrpljuje mene. I to je centar koji je povezan sa želucem, sa crijevima, sa imunološkim sustavom, sa srčanim tlakom i tu, tu najviše, najveći broj klijenata pada. Da. Da, zato što Odrastamo u društvu gdje trebamo dokazivati sebe, da. gdje trebamo pokazivati koliko vrijedimo i tako dalje. Da, da, da. A neki od nas uh, nemaju energije za to. I kroz tu kompeticiju i ono glumim da sam hrabra, da imam sve pod mm -hmm, kontrolom. Mm -hmm, mm -hmm. A raspadaš se unutra. Mm -hmm. ono. mm -hmm. I onda samo problemi. Ono, da. Fizički, mentalni. Da. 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 Pre dobro. Onda ovo je, ovo je intuicija. Kroz ovaj intuitivni centar uh, jako puno Uh, onako mudrosti izlazi za ove ljude, a to su ljudi koji jako mogu osjetiti kada je nešto uh, toksično nasuprot, neispravno, lažno, kvarno. Uh, to su ljudi koji su onako totalno za, za alternativnu medicinu. To su rođeni intuitivni lječnici, ljudi koji imaju otvorenu intuiciju. I oni jako mogu osjetiti kad iz okruženja neke energije su toksične i kvarne. I ja sam znala ovaj, uh, s djecom kad su bili mlađi, pa šetamo negdje gradom i stretnemo nekoga i ja se raspričam i tako dalje. Prođu i ja pitam njih kakvu ti energiju ima ova osoba? Zu, zu, zu. Znači totalno skeniraju točno oni osjete šta, šta vibrira tim, tom, tim bićem. Ovo su ljudi koji su onako baš um, jako... Jako znaju nekad ostajati u odnosima koji su toksični, ne znaju prerezati neka prijateljstva koja su možda već potrošena i jednostavno uče o tome u ovome životu da nekako zaštite sebi i da ne mora svaki strah koji se nalazi unutar njih značiti da je njihov strah. Da. Savršeno, šta si rekla? Zamišljam te sad kako se svojedobno kad si otkrila human design bila opsjednuta s tim brojevima ja. i računanjima i tablicama. Jer to je toliko zanimljivo. Ja bih ja. bila. Sad ću ja to proučavala <laughs> Je, je. Ovo, je. ovo je stvarno baš onako... Ali šta god si mi rekla si pogodila. Ali nevjerojatno. Stvarno, da, da. da. A samo ništa. Ovo, A ovo je, je tek početak. Ovo je ovo samo ono baza baze. Baza baze, da. Tako da je, da. Ovo je nešto što... I znaš, ono nije s razlogom mi je sve to ušlo i to je meni predivno znaš stvarno kad retrospektivno pogledam sve to što mi se događalo i što mi se događa ja sam primjerice evo prošle godine imala jedno veliko transformativno učenje o sebi veliko kroz mog mlađeg sina mm -hmm. znači bolno iskustvo jako bolno uh, i taj dio zapravo sam baš onako do kraja razbila u sebi a uh, sva ta vjerovanja da, da, je, da je nešto što sam ja učila o sebi kroz taj magisterij doktorat da je to nešto po čemu trebaju možda odra... o, i oni o, da. znaš kako me fino me život me poveo do, do trenutka kada on je bio osam razred moj mlađi sin je bio osmi razred i to je dječak koji je uh, peti, šesti i sedmi prošao sa pet, uh, to je dječak koji radi varanja u igricama online, koji zarađuje na Paypal, od kojeg ja posudim nekad kad nemam, kad neke transfere trebam napraviti. To je jedno, to su djeca budućnosti, to su sva, sva naša djeca su takva. I jednostavno njemu u osmom razredu se prestalo učiti. Nije htio učiti, nije mogao. Ja nisam osoba koja će to onako moraš zbog ovog, ovog i ovog. Nego jednostavno super nećeš učiti, ok, preuzimaš odgovornost, preuzimaš, hoćeš riješiti, riješit ću i nekako se to dogodilo da je već se približio skoro šesti mjesec kraj školske godine uh, i da on će imati tri jedinice zaključene. Ja se mislim, odlično, ti si profil po human designu 1.3, on je profil 1.3 i to su ljudi kojima treba iskustava i to su ljudi koji zaista moraju kroz puno pokušaje pogreški kasnije u životu zaista biti izvor iskustvene mudrosti. I ja se mislim super sine, imat ćeš iskustvo s popravka šta malo drugačije ono, snažit ćete mm -hmm. za dalje. No međutim, dogodilo se da opa, evo je još jedna jedinica. I to znači kraj uh, padanje padanja osmog razreda. Mm -hmm. I meni je bilo, tada su se moje sve strukture u koje sam vjerovala srušile. Jer sam mislila uh, traje škola, vi njega ne želite pitati. <laughs> Dva tjedna još traje škola, pa daj pita. Ništa ne moli, on traži da ga pitate. I jednostavno uh, baš sam shvatila da, da i meni i njemu oboje smo učili. Kreacija života poručuje, ajde pusti to sada. Znači tvoj put, Jelena, nije put Njegov. I pusti ga da on uči na svoj način. I tako je to i bilo. Znači, on je jednostavno pao osmi razred i drugi udarac meni je bio kad sam spoznala da on ne može ponavljati više osmi razred u svojoj školi, nego on mora ići u večernju školu. Jer djeca koja navrše 15 godina ne mogu uh, više uh, ići u, u svoju školu do, već do, moraju do. ići smatraju se odraslim osobama i moraju ići u, u ustanovu za obrazovanje odraslih mm. ja nisam znala šta je večernja škola mm -hmm. ali E, tad sam doživjela velike, imam i video snimlje na svom YouTube kanalu, onako baš sam osjetila ove godine da je to sve sazrelo u meni, isprocesuiralo se i zaista sam mislila i mislim još uvijek da moje iskustvo može pomoći drugima. I to sam baš javno ispričala um, i, i stvarno evo mogu reći sa odmakom, evo skoro godinu dana će sada biti, da je to dječak koji je totalno um, onako baš sazrio, i da je taj put sazrijevanja išao kroz taj dio, da se bavio svojim psom, da se bavio nekim stvarima koje želi, učio je tu i tamo i to je nekako sad prošlo jer ta večernja škola ne traje čitave godine, već mm -hmm. traje četiri i pol mjeseca. Nekako dobio je totalno jedan drugi aspekt sebe i mm -hmm. meni je trebalo da dotaknem dno, da, da ono shvatim da, da, je, da je ono odakle meni pravo da ja mislim i definiram život bilo kome najmanje njemu nego mu zaista trebam, kroz sve ovo što učim druge, trebam pustiti da njegova duša odabere put za sebe. Da, najteže je to primijeniti na svoju okolinu, ono muž, žena, dica, to znaš, možemo drugima, ali kad je, je, je ono, svaka čast, je. to je skroz, što si rekla, ono, pff, Je, da. je, je, je. I stvarno, evo, onako, baš jedan zreo, veseli dječak koji gradi sebe u, u, to, u tom IT sektoru. Super. I, I da i i nekako i on sam to sad kaže da da je sve to njemu na nekoj razini pomoglo i onako možda smo se, i više smo se zbližili kroz, kroz taj aspekt ma nekako Zamisli baš kako šlijepo. bi bilo da si ga ono pilala, trala, da. satrala da. ono kako da. bi to dugoročne posljedice imalo na njegovu psihu i da ono naš. da stoji. i kako je to stvarno sve ok i mm, ono šta ti se njegov najgore? Put, da i njegova iskustva. Točno. I da ima tvoju podršku. Je, to je taj dio, da. Da ono totalno ono preuzmite dječaci odgovornost za sebe, ja sam tu kao Jevojc. podrška. <laughs> Uvijek ćete ju imati i, i, i to je to. Super. Da, dite gledatelji mogu kontaktirat pronaći uh, znači imaš kanal na YouTubeu, šta imaš web stranicu, školu, nam malo šta sve imaš. Je, yeah, evo, hvala na pitanju. Da, imam uh, YouTube kanal koji se zove Human Design by Jelena, tamo stvarno ima onako baš dosta videa samo iz tog dijela i nekih isječaka iz edukacija uh, koje sam držala prošle godine sam baš imala turneju, onako malo i po Balkanu. Opa. Da, bila sam i u Beogradu i u, i u Novom Sadu, u Podgorici. Malo sam tu i po Hrvatskoj našoj uh, bila u, u Rijeci, Zagrebu sam često. Osijeku i a, bila sam i u Italiji, imam tamo dvije svoje prijateljice koje su mi organizirale predavanje u Italiji prošle godine i a, onako najviše se moje, moje bavljenje i prenošenje znanja bazira baš na edukacijama. To je nešto i iz perspektive mog human dizajna da, da onako baš sam tu da sve nešto što na mentalnoj razini akceptiram na jedan plastičan način onda i na jednostavan način prenesem široj populaciji. Tako da osim... A, YouTube kanala, imam web stranicu i i eto onako i dijelim i ta videa i, i postove na društvenim mrežama i, i onako. Vaš... postoji neka literatura u hrvatskoj o human designu? E, pa to bi trebalo. pa da, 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 možda s vremenom, da. da. I evo ono što je sad u najavi, što je možda najnovije, organiziram proljetni retreat. Opa. Da gdje sam pozvala neke svoje drage goste sa gom kupkom, sa jednom vokalnom radionicom i jogućemo. I će biti Biće u Moslavini, to je 60 km od Zagreba i nekakva tri dana sad početkom maja i baš se veselim. Baš nekako to želim pretočiti i u kontinuitet možda dva puta godišnje. Odlično. Da. Imaš li neku poruku za kraj? <laughs> Ili nešto što nam human design poručuje? <laughs> human design nam poručuje stvarno da, da koliko god nekad da se osjećamo onako u strahu i u strepnji i u dubokim sumnjama jer taj naš um toliko zna nekada biti onako i dosadan i naporan i autorat, autoritativan i nekako nas human design uči kako da napravimo taj bajpas uma, da se vratimo sebi i u tijelu poruka stvarno ide u tom dijelu da, da onako da se oslobodimo i da, da, maknemo te okove i da idemo u tom smjeru što nas veseli, i što nama pričinjava zadovoljstvo, bar na malo, onako malim koracima, ali stvarno ti mali koraci se protekom vremena pokažu kao ono hvale vrijedni i, i stvarno nam se to odrazi na zdravlju i na dubokoj onom, onom miru u sebi, taj mir u sebi. Dakle, nikakve, nikakve prevelike oscilacije, nego ono onako, pa baš sam ok sa sobom, baš se nekako dobro osjećam. Mm. <laughs> I onda se to odrazi, stvarno ja sam osjetila na koži, meni je koža postala drugačija, meni je tijelo fizičko postalo drugačije kad sam samo počela slušati sebe i samo išla ka tome što mene veseli, za što zašto ja osjećam onako da mi srce brže zakuca. Evo, stvarno bi evo, u tom smislu onako poručila jer svi mi još uvijek zapinjemo u tom dijelu da sebi ne damo slobodu, da zakoračemo u nešto što nas istinski veseli i na što imamo pravo. Da. Da, ono, baš da ono, daj raširi ta krila i poleti jer poleti ono vrijediš, vrijediš, nemaš pojma koliko vrijediš. Ne čekaj više. Da. Ja, Puno ti hvala. Ovo je baš bilo zanimljivo. I hvala ti na analizi i na Želite puno uspjeha u radu, u životu i hvala hvala svako dobro. Hvala Tines, hvala, baš sam uživala, hvala puno. Baš mi je bilo predivno.